Varaždinsko finale kupa pobjeda je hrvatskog nogometa. U pravom sportskom ambijentu i navijačkom ozračju s obje strane, konačno smo se osjećali dobro. Od izlaska na teren braniteljskih udruga s velikom hrvatskom zastavom, zajedničke pjesme pa do same utakmice koja je ponudila sve elemente nogometne igre. Rijeka je zasluženo slavila i nakon prvog povijesnog naslova prvaka sada uzela i duplu krunu s ukupno četvrtim osvojenim kupom. Trebamo, ono što sam rekao, respektirati i Dinamo, i Hajduk, i Osijek, i Rijeku. Ove godine mi smo bili bolji sigurno. Ja ponavljam opet da je Dinamo za svih nas, a pogotovo i za Rijeku, jedna druga razina u organizaciji, u budžetu. Tako da sigurno će nama biti teško druge godine suprotstaviti se jednom Dinamu na takav način. Samo što bih htio svakako naglasiti da je ovo finale kupa pokazalo apsolutnu ispravnost da se ovako nešto odigra, ali ovo je zaista bio festival nogometa, bez obzira na sve štete što je na kraju kiša pala. Naravno štete što je Rijeka pobjedila, nismo mi osvojili kup, ali do godine će biti bolje. Ako uvijek svaka promjena je dobra i ja se nadam da će sve više i više ekipa ojačati svoje snage i da će biti puno bolja konkurencija. Sada kada se spustila zavjesa na hrvatsko nogometno prvenstvo, možemo reći da je presudio Rijekin kontinuitet. Pomno su birani i dovođeni igrači, a Kek je taktički smisleno, manirom pravog stratega, povlačio konce u svakoj utakmici. Rijeka je upisala samo jedan poraz. Ovo je jedna izvrsna ekipa koja se jako brzo složila, koji kao prvo smo prijatelji na terenu i izvan njega i jednostavno svi zajedno smo napravili odličnu grupu koja kada dođeš na trening i na utakmicu uživaš to raditi. Baš tako, dosta ljudi je sumnjalo u naše kvalitete, u naše sposobnosti, da li mogu, da li će izdržati. Pokazali smo da smo vrijedni svega što smo uzeli, smo pravi šampioni po karakteru, prava ekipa. Ljudi koji su sklapali ovu ekipu su napravili nevjerovatan potez, otkud su nas samo doveli, ne znam ja, ali eto, jedna prava slagalica, poklopilo se sve i zasluženo smo uzeli i duplu krunu. Rijeki su ukupno gledajući na ruku išle i neke druge stvari koje su se događale u Dinamu. Nakon što je Zoki Mamić napustio klupu s kompletnim stožerom, nestale obiteljske atmosfere koje su imali, a patio je rezultat. S Cicom Krančerom Dinamo je ušao u Ligu prvaka, ali je ostao bez Pjace i Roga. Pustio se Andrijašević, a doveo Samir, ne više razuzdan, ali totalno bezvoljan i nespreman. Sigurno da ne mogu biti zadovoljan, ali to se isto moralo dogoditi. Ona je cijelu godinu bila na neki način korak ispred nas. Mi smo imali jednu veliki problem sa ozljedama. Mi smo od 5 stopera igrali sa jednim, to je nemoguće. Tako i od dva vezna igrača nije bilo ni Antolića ni Mora danas, tako da je to nemoguće napraviti al pari partiju sa Rijekom, ili je hendikep bio prevelik. Matijač Kek ponovno je nadmudrio Peteva i navukao ga na igru koja je upravo odgovarala njegovoj momčadi. Da, imao je Petev problema s ozljedama zbog kojih je morao mijenjati, ali i izmišljati, jer Ćorićevu ozljedu pretvorio je priču da ne želi igrati, što je nakon medijske hajke kasnije teško bilo demantirati. Moglo bi se zaključiti da se Petev pogubio. Gledajući s tribine, ponovnog vraćanja u modu trorednog kopčanja, Petev ni u dijelu nije izgledao kao pravi trener za Dinamo. Ima puno tu splet drugih okolnosti koji eto se desi da je ova sezona tak završila. Kažem, ova utakmica se mogla prelomiti isto ovako i na našu stranu. Nije da je Rijeka izdominirala ovu utakmicu, nego eto, bilo je, ja mislim, apsolutno podjednako, ali eto, oni su ju prelomili na svoju stranu i to je to. Neću te više daviti jer vidim da ti oči pune suza. Pa, teško je, kažem, nisam navikao na ovo, ali treba biti sportaši čestititi. Sada slijedi dvotjedni odmor za igrače, bit će preslagivanja, odlazaka i dolazaka. Rijeka je već riješila transfere za neke ključne igrače koji će se trebati nadomjestiti za Ligu prvaka, a Dinamo će sigurno povući neke nove poteze. Poznavajući Ozaka, vjerojatno će se iz svega izvući pouke i kvalitetno iskoristiti Europska liga. No opet će Zdravko Mamić pokušati dati konačan odgovor. Stvarno, bez obzira što je ovo nakon dugo godina prvi put da sam ja i moji suradnici imao priliku gledati poraz Dinama i gubitak titule i kupa, ja sam silno ponosan da sam dio nogometne obitelji i na kraju to ste sad vidjeli i nikad više. To ne umanjuje uspjeh Rijeke koji je senzacionalan, oni su to potpuno zaslužili, tu nema mrlje nikakve niti za prvenstvo niti za kup, bili su uvjerljivo bolje, ali ja poručujem njima i Hajduku i drugima, vidjeli ste to sad i nikad više. Ćao! Yeah.